Hej! Hej! Halo? Ne, bok. Molim? Kako to misliš odgođen? Advent? Zašto? Joj, daj, kakva Ja ne mogu vjerovat te, pa ti mene moraš zezat ono, kak? Halo? Na Advent. Pa šta nije odgođen? Ma odgođen ti je Advent. Ja sam tako inak mislio ići na misu, jedno ako ti želiš sa mnom. Dobro, okej. Dobro. Ajde, pozdrav. Bog te blagoslovio! Svi mi, bez iznimke, želimo biti radosni, osjećati se ispunjeno. No tražimo li tu radost na pravome mjestu? U istinskoj želji za radošću često budemo zavedeni blještavilom koje je naizgled lijepo, bukom koja je prividno ugodna, ali ubrzo shvatimo da to nije dovoljno. Znamo li tko jedini može ispuniti naša srca? Došašće je vrijeme nade, iščekivanja i priprave za dolazak onoga koji nas jedini može učiniti istinski radosnima. Sastoje li se naša nada i iščekivanje utjelovljene ljubavi uistinu samo od lampica, božićnih pjesama, filmova, kolača, borova, darova i užitaka, kupovine? Ne čeznu li naša srca za nečim više? Stvoreni smo za nebo, za svetost. Naše duše stoga ne može potpuno ispuniti ništa što je vezano isključivo za ovaj svijet. One su gladne i žedne istinske ljubavi, potpune i prave ljubavi, a tu ljubav može nam uistinu dati jedino onaj koji i sam jest ljubav. Isus nas poziva na mirno pripremanje vlastitih srca za njegov dolazak. Poziva nas na budnost, bdjenje, susret u tišini i prebivanje u njegovoj prisutnosti. Ako priprema za njegov dolazak u naša srca unosi nemir i ako naša radost prođe prolaskom Božića, trebamo zaviriti u svoja srca gdje ćemo sigurno naći razlog tomu. Odbacimo žurbu i buku i uronimo u radost nade, iščekivanja i mira kojeg možemo naći jedino u Isusu Kristu, utjelovljenoj ljubavi. Razmislimo zajedno. Ima li sada u mome srcu mjesta za malenoga kralja? Zapamtite, još uvijek nije kasno. On se uvijek želi tamo nastaniti.